Dame i gospodo, poštovani sudionici i uzvanici Katarinskog sajma, drage Brođanke i Brođani, dobar vam dan. Dobrodošli na svečano otvorenje 28. Katarinskog sajma. Izrazito smo ponosni što vam se i ove godine možemo pokazati u punom svjetlu te s velikim brojem izlagača i naravno njihovih proizvoda. S nama su i naši domaćini, stoga molim da jednim velikim pljeskom pozdravite gradonačelnika grada Slavonskog Broda, gospodina Mirka Dusparu. S nama je i predsjednik gradskog vijeća, gospodin Hrvoje Andrić. Pljeskom ćete pozdraviti i gradske vijećnike. I naravno, za sami početak, izvršnog organizatora sajma, trgovačko društvo Brod Turist. Pozdravit ćemo naravno i sve naše drage goste, sve ovogodišnje izlagače, predstavnike medija, predstavnike Skupštine opštine Brod, kao i predstavnike turističke organizacije opštine Brod. S nama su i predstavnici Hrvatske obrtničke komore, predstavnik Policijske uprave Brodsko-posavske, ravnatelje ustanova i direktore trgovačkih društava u vlasništvu grada Slavonskog Broda, predstavnike turističke zajednice područja Slavonski Brod Posavina, predstavnike turističke zajednice Brodsko-posavske županije, ravnatelje osnovnih i srednjih škola s područja grada Slavonskog Broda i Brodsko-posavske županije, predstavnike Brodsko-posavske županije, kao i direktore i ravnatelje trgovačkih društava i ustanova u vlasništvu Brodsko-posavske županije, te županijske vijećnike. S nama su i predstavnici Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Slavonski Brod, predstavnici Udruženja obrtnika Slavonski Brod, s nama su i predstavnici Obrtničke komore Brodsko-posavske županije, Lučke uprave Slavonski Brod, ravnatelji i predstavnici državnih institucija, te načelnici općina s područja Brodsko-posavske županije. A naravno, na samom početku pozdravljamo i sve ostale posjetitelje, pa idemo za sve njih jedan veliki pljesak. Upravo smo mogli uživati u nastupu gradske limene glazbe Željezničar, redovitih sudionika Katarinskog sajma. S nama su također i sudionici svih dosadašnjih sajmova, članice i članovi folklornog ansambla Broda. Ove godine za ovu prigodu s članovima reprezentativnog ansambla koji će s nama biti i u nastavku programa. Podsjetimo se da je naš grad još davne 1769. godine dobio pravo organizirati 4 velika godišnja sajma, od kojih je najveći i najpoznatiji bio upravo Katarinski, a na koji je dolazilo mnoštvo obrtnika iz cijele Slavonije i naravno drugih krajeva Hrvatske. Iz godine u godinu sajam se mijenja, obogaćuje se ponuda proizvoda, a ove godine je na Katarinskom sajmu 236 izlagača iz cijele Republike Hrvatske, od Dalmacije, Zagorja, Moslavine, Podravine, pa sve do naše lijepe Slavonije i Baranje, zbog čega nam grad Slavonski Brod, ustanova za gospodarenje sportskim objektima grada Slavonskog Broda i Brod Turist, ponovno osigurali pravi sajamski prostor u ovoj zaista prekrasnoj dvorani u kojoj možemo uživati u sajamskim danima, i to je ne jedan, već 5 dana. Posebno smo naravno ponosni na izlagače koji nam se svake godine vraćaju i koji su i u teškim vremenima ostali vjerni Katarinskom sajmu. Isto tako, radujemo se novim izlagačima ove godine, što potvrđuje da je naš sajam prepoznat kao odlična prilika za ostvarivanje prodaje i naravno novih poslovnih kontakata. Na ovoj nas pozornici i ove godine svakodnevno očekuje pregršt zabavnih i kulturnih programa koji će se održavati u poslijepodnevnim i večernjim satima. Bit će to prilika da kroz različite folklorne i zabavne programe svoje užitke pronađu kako oni najmlađi,
najmlađi, tako i oni nešto stariji posjetitelji. A bez onih najmlađih izvođača neće proći ni ovogodišnji sajam. Već danas, u poslijepodnevnim satima, bit će održan dječji Katarinski sajam uz sudjelovanje brodskih dječjih vrtića te niz drugih programa koji će nas podsjetiti na one stare obrte i običaje. Drugi dio dječjeg Katarinskog sajma održava se u ponedjeljak i utorak. Izvršni organizator, Brod Turist, vrijedno je radio, te se stoga, dragi posjetitelji, nadamo da će svatko od nas pronaći nešto zanimljivo u bogatim programima 28. Katarinskog sajma. Evo nas sada uz folklorni ansambl Broda, koji će nam otpjevati jednu prigodnu pjesmu. Uživajmo uz Žalim te momče. Članice i članove folklornog ansambla Broda te njihove voditelje, gospođu Valentinu Ivelić, gospodina Nikolu Novosela te gospodina Igora Ilića. Po tradiciji Katarinskog sajma i ove će godine biti izabran najljepše uređeni izložbeni prostori. Te nagrade koju dodjeljuju Turistička zajednica grada Slavonskog Broda, tjednik Posavska Hrvatska i Županijska obrtnička komora dobitnicima će biti uručene malo kasnije tijekom ovog programa. No, kako je ovo Katarinski sajam, kao i proteklih godina, ipak će najveselije biti Kate, Katice i Katarine.
Sve vas, drage Kate, koje 25. studenog slavite imendan, a s nama ste danas i ovih dana, pozivamo vas da se prijavite na infopultu na ulazu u dvoranu kako biste dobile svoj broj i sudjelovale u nagradnoj igri upravo na ovoj pozornici i to u utorak od 16 sati. Najsretnije očekuju vrijedne nagrade. Poštovani posjetitelji, kako to i priliči, pozivam gradonačelnika grada Slavonskog Broda, gospodina Mirka Dusparu, da u ime glavnog organizatora grada Slavonskog Broda otvori 28. Katarinski sajam. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dragi gosti iz općine Brod, ravnatelji, gradski vijećnici, županijski vijećnici i svi oni koje je Ivana nabrala u svom uvodu, od srca vas pozdravljam na otvorenju 28. Katarinskog sajma. Čuli ste u uvodu, od 1769. godine se održava Katarinski sajam uz jedan prekid, ali evo, mi ga u kontinuitetu održavamo 28 godina. Poseban i veliki pozdrav izlagačima koji su i ove godine došli na naš Katarinski sajam, a još veći pozdrav svima onima koji su svih ovih 28 godina dolazili na sajam, a ima i takvih. Jedan pljesak za njih. Ovo je sajam obrtništva, malog i srednjeg poduzetništva, sajam OPG-ova, znači Katarinski sajam se održava krajem godine za Svetu Katu, kad ljudi više nisu imali toliko posla na poljima i ostalo, pa su imali vremena i doći u Brod, prodat nešto od onoga što su proizveli i vidjeti one prijatelje koji nisu možda godinu dana vidjeli i uživati u tome. Evo, tradicija se nastavlja i lijepo je vidjeti ovdje da je dvorana puna, još ljepše je vidjeti da je cijeli onaj plato ispred dvorane pun. Pogotovo kažem što ima puno sadržaja za one najmlađe, a oni će imati u ovih 5 dana, mislim 3 dana svog dječjeg Katarinskog sajma. I evo ja koristim priliku pozvati za sve, dođite na njihovo izlaganje jer imate što vidjeti, jer naša djeca su kreativne, stvarno rade dobre stvari i treba im na nekakav način pomoć s kojim eurom, pa evo poziv stoji otvoren, slobodno dođite. Još jedan put veliko hvala organizatoru, hvala svim izlagačima koji su došli ove godine. Evo, ove godine nas stigao i robot, upravo ide prema pozornici. Još jedan put vam želim ugodan boravak u ovoj dvorani i ispred dvorane, uživajte ovih 5 dana i evo na ovaj način otvaram 28. Katarinski sajam. Hvala vam. Zahvaljujemo gradonačelniku gospodinu Mirku Duspari. Evo smatramo da je 28. Katarinski sajam i otvoren. Sve zainteresirane podsjećamo da nas na ovogodišnjem Katarinskom sajmu, osim sajamske ponude obrtništva, malog i srednjeg poduzetništva i OPG-ova, očekuju i različiti popratni programi. Prezentacije dječjih rukotvorina, radionice za djecu i odrasle, te kulturno-zabavni programi. I ove godine bogata ponuda na gastro manifestaciji Kuhajmo slavonski. Naći će se tu tradicionalna slavonska jela s bogatom ponudom starih slavonskih jela i bogatim zabavnim sadržajima u večernjim satima na platovu ispred dvorane od danas pa sve do utorka. Čvarkijada i druga starinska jela, subota od 16 sati na platovu ispred dvorane, te prezentacija poslih jela, ponedjeljak od 13 sati na platovu ispred dvorane. Prezentacija starih zanata Budi majstor, kovač, obančar, lončar, remenar u organizaciji Udruženja obrtnika Slavonski Brod održava se danas od 13 do 21 sat na platovu ispred dvorane. Evo nas ponovno uz folklorni ansambl Broda koji će nam otpjevati još jednu prigodnu pjesmu, a zove se Prosijala sjajna mjesečina.
za sve poduzetnike, obrtnike i OPG-ove pripremio korisne radionice, pa smatrajte se pozvanima. HAMAG Bicro, radionica zajmovi za mikro, male i srednje poduzetnike s vrlo povoljnom kamatnom stopom i mogućnošću otpisa dijela glavnice. Razvojna agencija grada Slavonskog Broda organizira radionicu prezentacija najavljenih natječaja za poljoprivrednike za bespovratna EU sredstva. Countit, radionica od štanda do e-računa, obveze malih poduzetnika. HAMAG Bicro, radionica dodjela bespovratnih sredstava za financiranje suradnje mikro i malih poduzeća na pograničnom području Hrvatska, Bosna, Hercegovina, Crna Gora. MBA akvizicije, radionica pametno financiranje, investicija u 2026. Strojevi hale, digitalizacija i sigurnost. Na programu je još puno radionica za djecu i odrasle, a u ponedjeljak od 18 sati u ovoj dvorani održava se koncert Stanka Šarića uz pratnju tamburaškog sastava Lengeri. Utorak na Svetu Katu je koncert Slavonskih Lola od 18 sati. O svim ovim događanjima, kao i o cjelokupnom programu ovogodišnjeg sajmovanja, možete se informirati putem programskog letka 28. Katarinskog sajma, koji možete preuzeti na infopultu. Sve informacije također su dostupne i na web stranici www.katarinskisajam.com i Facebook profilu Katarinskog sajma. Poštovani posjetitelji, kako smo i rekli, sada ćemo proglasiti i nagraditi najljepši izložbeni prostor na ovogodišnjem Katarinskom sajmu. Samo da znate da je odluku donijelo povjerenstvo u sastavu Margareta Ruben u ime turističke zajednice područja Slavonski Brod Posavina, Krunoslav Baun u ime udruženja obrtnika Slavonski Brod, te Dunja Vanić u ime tjednika Posavska Hrvatska. A sada ću na pozornicu pozvati gospodina Krunoslava Bauna, koji će nam reći kako su se odlučili za nagrađene. Malo ćemo se popričati. Pozdravite ga pljeskom. Evo, ja ću vas pitati baš upravo ovo što sam i malo prije rekla. Kako ste se odlučili, koji će štand biti najljepši? Mislim da vam je bio teški odabir ove godine. Uzeli sve ovo što sam ja htio reći. Naravno da je bio težak zadatak, zato što ima dosta stvarno veliki broj lijepih štandova, krasno uređenih. Mi smo se kao komisija vodili inovativnošću kako proizvoda na štandu, tako i samog štanda i uređenja štanda i također količinom truda uloženog u uređenje štanda. Tako da nadam se da smo pogodili, da smo dobro odlučili. Nije bio lak zadatak, ali evo, vidjet ćemo po dobitnicima kako je to ispalo. Hvala vam lijepo, nećemo posjetitelje dugo držati u neizvjesnosti, te ćemo naravno odmah i reći tko su nagrađeni, ali prije toga ja ću na pozornicu pozvati gradonačelnika grada Slavonskog Broda, gospodina Mirka Dusporu i Dunju Vanić u ime Posavske Hrvatske. Ipak se tu nose i nagrade, slobodno se svi stanite ovdje. Mislim da svi jedno čekamo da čujemo tko je osvojio nagradu, pa neću više čekati niti časa. Dakle, na 28. Katarinskom sajmu članovi povjerenstva za izbor najljepšeg štanda odabrali su. Ajmo krenuti od trećeg mjesta. Color Trade, dajte molim vas jedan veliki pljesak za Color Trade i osobu koja će doći preuzeti nagradu. Da li nam je netko tu ispred Color Trade-a? Je, evo ide. Draga gospođa na pozornicu, dajte opravljene pljeskom. Čestitamo vam, evo samo da malo popričamo koliko vam je dugo trebalo da uredite štand, na što ste se sve najviše fokusirali ove godine? Trebalo nam je nekoliko dana, dečki su se
se jako potrudili, uvijek nam je bitna ta izvrsnost, posebnost i mislim da hvala što ste prepoznali naš trud. Čujem da ove godine imate neke male pomagače. Da, imamo nekoliko dobavljača koji su nam pomogli donirati izložbeni prostor, jel? Hvala im na tome i nadam se i sljedeće godine da će isto sudjelovati. Mi smo sigurni da hoće. Najbitnija riječ je hvala svima koji su sudjelovali da vaš štand da bude lijep. Evo, možete se samo lagano okrenuti. Gradonačelnik će vam predati nagradu, pa ćete i malo stati kod naših članova povjerenstva da vas mediji mogu i fotografirati. Evo još jedan pljesak za Color Trade, molim vas. Dajte molim vas, samo još stanite. Evo, dajte si ovdje, stanite, toliko je gospođe Vanić, da ste svi tu. To je to, hvala vam puno i uživajte na 28. Katerinskom sajmu. Mi idemo dalje. Drugo mjesto za najljepši štand na 28. Katerinskom sajmu odnio je obrt Puce, vlasnica Katarina Vinicijanović. Molim vas da je pozdravite sa pljeskom. Stiže nam gospođa Katarina. Veliki smiješak imate upravo zbog ove nagrade ili? Pa da, nisam očekivala i hvala vam lijepa. Evo za sve one koji ne poznaju vaš asortiman, s čime se bavite, što ste se stavili na vaš štand, što možemo pogledati kod vas? Pa evo ovako, ja sam nova trenutno u ovom poslu, otvorila sam obrt u 6. mjesecu pod nazivom Puce, bavim se proizvodnjom odjeće, međutim, evo prije možda 2 tjedna sam pokušala probati s nečim novim sa proizvodnjom plišanih igračaka i svega za bebe. Pa evo, možete me pronaći na štandu, doći pogledati ponudu. Dakle, prije 6 mjeseci ste otvorili obrt. Pa da. Molim vas, veliki pljesak za mlade poduzetnice u ovom trenutku. Evo, gradonačelnik Duzmara će vam predati vašu nagradu. Ima dosta toga, hoćete moći sve, gospođo Katarina. Evo, samo još malo izdržite, ovdje stanite za jednu fotografiju. Hvala još jedan puta i želimo da vam vaša poslovna priča bude uspješna. Molim vas još jedan veliki pljesak, pogotovo za mlade poduzetnike. Najljepši štart po izboru našeg dragog povjerenstva, kada je u pitanju 28. Katarinski sajam, odnio je obrt Silvestris, vlasnica Silvija Pandurić. Dakle, prvo mjesto, gospođa Silvija će nam se pridružiti na pozornici, evo ide, molim vas da je pozdravite sa velikim pljeskom. Znate da je prilika za marketing u svakom trenutku, pa evo recite nam s čim se bavite, recite nam nešto više o vašem obrtu. Prije svega hvala na ovom lijepom priznanju. Obrt Silvestris je osnovan u 9. mjesecu. Bavim se aranžiranjem cvijeća, prigodnim uređenjem prostora i uređenjem unutrašnjih prostora sobnim biljkama i stabiliziranim mahovinama i zelenilom. I upravo na to sam stavila naglasak pri uređenju štanda, jer je to nešto relativno novo, a ne traži održavanje, prirodno i evo, sve na štandu je moj ručni rad. Jeste dugo razmišljali da otvorite obrt ili se to dogodilo u kratkom vremenskom periodu? Pa bila je onako jedna želja koja je dugo tinjala u meni, ali konačno sam se ove godine odvažila na to. I hvala vam na tome, pljesak isto za hrabrost i za još jednu mladu poduzetnicu, evo gradonačelnica vam predati nagradu. A svatko ko voli cvijeće doći će na štand obrta Silvestris.
Evo još jedna fotografija, molim vas, slobodno se tu stanite. Evo, super. I sada još jedan veliki pljesak ne samo za nagrađene, nego i za sve oni koji će izlagati sljedećih 5 dana na našem Katarinskom sajmu. Hvala gradonačelniče, slobodni ste, hvala članovima povjerenstva. Dragi sugrađani, dragi gosti, iskreno vam se zahvaljujem na dosadašnjem druženju uz svečanost otvaranja 28. Katarinskog sajma, a posebno našim izvođačima kulturno-zabavnog programa, uz koje ćemo svi zajedno i ove godine otpjevati, naravno, pjesmu Ajde Kato, ajde Zlato. Doviđenja na poslijepodnevnim i večernjim programima. Uživajte! That's it.